Ovisno o metodi koju smo odabrali, različita je i brzina oporavka. Kod PRK metode potpuni oporavak vida se očekuje tek za nekoliko tjedana. Što to znači? To znači da recimo u prvom periodu iza PRK metode gdje smo uklonili epitel sa površine rožnice, mi moramo pričekati da taj epitel izraste, da se on izjednači i postigne svoju prvotnu debljinu. To u praksi znači da prvih tjedan dana iza operacije pacijent nakon PRK metode neće baš imati dobar vid na daljinu, neće moći recimo voziti automobil, ali će vid na blizinu biti relativno solidan, dok kod LASIK metode mi već sljedeći dan možemo očekivati potpuni vid. To je velika razlika jer LASIK metoda na taj način omogućava da se pacijenti čim prije vrate svojim svakodnevnim aktivnostima, pa čak i sportskim aktivnostima gdje već mogu nakon tjedan dana potpuno slobodno plivati, vježbati, a recimo za pacijente koji rade neke iznimne fizičke aktivnosti ili gdje postoji opasnost od udarca u oko, potpuni oporavak se očekuje tek negdje nakon 2 do 3 tjedna kada se može oko u potpunosti nesmetano izložiti bilo kakvom riziku.